Dobar večer, da li se čujemo? Ima nas iz svuda, Študgarta, Koprivnice, Lazarevac, Slovenija, Ljubljana, Subotica, ma svi smo tu. Moje ime je Balint Varga, danas je 5.11.2018. godine i počinjemo naš redoviti webinar koje inače održavamo svaki ponedjeljak u 20 sati na ovom linku, a možete pristupiti sa svog kompjutera, laptopa, tableta, mobitela, čak i u toku vožnje se može slušati, ali naravno ne držati na uhu, nego nekim bluetooth uređajem ili tako dalje. Uglavnom, omogućena je tehnologija da svaku informaciju putem interneta dobiju, da se što manji ljudi moraju putovati. Evo, čujem da je magla u Sloveniji, jučer je i u Osijeku bila magla i polako će ljudi sve manje i manje putovati, a tamo negdje do proljeća. Mi sutra putujemo za Skoplje, tako da ćemo preko sutra imati tamo predavanje, a u četvrtak imamo u Beogradu, a petak imamo u Osijeku. To je za ovaj tjedan. A sljedeći tjedan onda idemo Ljubljanu, Rijeku i Zagreb. I kao što primjećujete na hvala Ivane na ovaj, našem, na našoj Facebook stranici možete pratiti sva događanja što radimo i offline seminare. Nadam se da ćemo imati lijepo vrijeme još da ovo iskoristimo. A planiramo i Beč. Evo, prošli mjesec nismo uspjeli organizirati, ali sada je nađena sala, pa ćemo za koji dani predstaviti termin za Beč. Za danas isto imamo novih informacija ne znam da li ima novih ljudi koji nas prvi puta slušaju, inače običaj je da uvijek prvo damo informacije, a oni koji su već poslušali 20, 30 ili više puta, ima neki koji su i češće, jer mislim da preko dvije godine održavamo webinare i čini mi se da je jednom ili dva puta nismo održali kada smo baš bili spriječeni, a sve ostalo... Moji suradnici Kristijan i Atila, oni to bolje rade od mene, tako da danas nemate sreće što danas slušate. Ali sljedeći put će sljedeći ponedjeljak Kristijan, a onda Atila. I to obavezno slušajte, jer oni su izuzetno zanimljivi i uvijek imaju nešto dobro, pametno i novo za reći. Što se tiče Skyway-a, samo uvodno da kažem nekoliko rečenica. Ideja je stara 40 godina. Gospodin Anatoli Junicki je 40 godina razvija ovaj program još iz srednje škole. A radi se o rješenju zagušenosti prometa, jednog čistog prometa, čiste ekologije, sigurnosti, a financijski opet dostupno za svakoga. To znači da svaka zemlja i svaki grad si može priuštiti ako ima potrebe za time. Naravno, ako je se dnevno preveze nekoliko stotina ljudi, onda nema smisla ni graditi ovakav jedan kompleks, ali znamo da sve više i više ljudi živi u gradovima i sve je više i zagušenosti, sve je nažalost loši zrak u tim gradovima i to predstavlja jedan veliki problem koji očito i gradske i državne vlasti su počele primjenjivati primjećivati u zadnje vrijeme pa primjenjuju neke drastične mjere poput izbacivanje dizelskih automobila iz gradova. Sada već sedam osam gradova u Njemačkoj već za nekoliko mjeseci neće dozvoliti starije dizele, a za godinu dana čak i Euro 5. Znači, <coughs> e, mnogi, e, mnogi se počinju buditi što se toga tiče. U 2001. godini počinju prva testiranja, a u 2014. godini je osnovan crowd investing fond, i e, tada je počelo prikupljanje novaca znači investiranje sa malim investitorima prvenstveno je e, to bilo u bjelorusiji rusiji tako litvi estoniji latviji u tim zemljama gdje e, su razmišljali to razviti i sfinansirati. Međutim, kasnije se proširilo na Europu, pa čak i dalje na svijet. I ovo imamo dosta suradnika, odnosno investitora čak iz Afrike. Jel? 2016. godine je krenio prvi Inotrans. Umeđu vremenu su oni počeli graditi jedan ekotehnopark, u Marini Gorka, 65 km od grada Minska u Bjelorusiji, da bi tamo mogli prezentirati uživo, dakle, prave prototipove, prava vozila, raznim delegacijama. 2016. u 9. mjesecu je bio taj Inotrans svjetski sajem željeznice u Berlinu i tamo sam ja bio i onda sam shvatio koliko je kompanija ozbiljna i kakve... E, ideje ima za budućnost i tada sam odlučio da ću malo ozbiljnije i investirati i reći nekoliko prijatelja, znači informirati ljude oko sebe o ovoj mogućnosti, jer neće trajati jako dugo. U 2017. godini su počeli certifikati, zatim patenti, počele su dolaziti razne delegacije, Danas se to već na nekoliko stotina delegacija na razini ministarstava pa čak i predsjednika država koji su posjetili ekotehnopark. a posljedica toga je bila da su delegacije prvo su poslali izvidnicu, a onda su slali stručnjake. Obično svaka delegacija ide tako. I Što se dogodilo? Počeli su raditi prve ugovore. Već u drugom mjesecu, u veljači 2016, 2017. je potpisan prvi trilateralni ugovor za Indiju, 926 miliona dolara, a nakon toga su krenuli i ostali ugovori. Danas možemo reći da imamo preko 130 uh, predugovora, ugovora, uh, dogovora, kako kaže Junicki, a više desetaka ugovora je ili već počela gradnja ili je pred samom gradnjom. U 2018. godini počeli smo izgradnju. Prva izgradnja je bila u Emiratima, Ujedinjeni Arabske Emirati. I u četvrtom mjesecu sljedeće godine predaje se, znači ciljani projekt, naručiteljima i krajem četvrtog mjeseca ili u petom mjesecu možemo otići u Emirate i provozati se na pravim dionicama od 25 km će biti ta prva startna dionica puštena u promet i predana na korištenje. Ove godine smo izdali token vlastitu kriptovalutu o toj temi ću malo kasnije još govoriti a u 2019. ide daljnja implementacija završetak 15. faze 10 do 15 novih gradilišta širom svijeta, ne znamo gdje će biti sljedeća, može biti Švicarska, može biti Italija, Indonezija, Indija, u Emiratima sljedeća može Turska biti Estonija Talin, dakle ima jako mnogo projekata gdje mogu se odmah krenuti. U 2019. se završava prodaja tokena vlastite kriptovalute sa tom investicijom će se financirati vlastiti ciljani projekti. I u 2020. godini po mojoj procjeni to nije službena informacija, priprema za izlazak van na burzu na Tokio i na londonsku burzu, a svi vlasnici dionica, odnosno svako ko je uložio čak i 15 dolara, će tada na vanjskoj otvorenoj burzi, ako to žele, moći prodati dio ili čak i sve dionice. Početna cijena će biti 1 američki dolar, a kasnije kako bude sve više i više projekata se izgrađivalo, ta cijena može narasti pa čak i na više desetaka dolara. Jedna neslužbena informacija koju smo čuli sada u Minsku 5.8. ove godine, jer smo bili u posjeti Ekotehnoparku drugi puta i tamo smo razgovarali sa jednim članom upravnog odbora, Isto mi je rekao da je neslužbeno, ali e, radili su neke izračune, između 3 i 7 dolara bi u prvoj godini mogla cijena skočiti na burzi. E, zato se kompanija i ne žuri baš toliko, jer želi i izaći van na vanjsku burzu ojačana sa velikim projektima, znači više desetaka milijardi, možda i preko 100 milijardi, mislim da će to i biti a što bude jačajal, stabilnija, donosila dobiti, tako će naravno i cijena dionica kotirati na burzi. Zato vi znate da ja uvijek znam spomenuti, nemojte prvi dan prodati, a ako neko baš želi prodati, čak i ranije, kompanija će nakon 15. faze, negdje sam pročitao, neka službena informacija govori u white paper, znači, taj dokument, da je negdje u sedmom mjesecu sljedeće godine bi se svakako trebala završiti 15. faza, bez obzira znači na koliko je prodano dionica. Međutim, mi smo sada pred kraj 12. faze, brojimo nas sitno da objave u koju fazu ulazimo, da li 13. 14. 15. ili će junitski reći, evo imamo velike investitore, i prodali smo ove tri faze. Tako da sve opcije su otvorene, nemamo nikakvu procurenu informaciju za ove faze još. Tako da vam sa sigurnošću ne mogu reći, ali ćete znati barem jedno 15 dana, bit će odbrojavanje u back office -u i svako ko bude još želio kupiti, paket dionica moći će kupiti, platiti prvu ratu ili čak zadnji dana moći rezervirati nekoliko paketa. Rezervacija se radi na taj način da idete kao da kupujete paket, idete plaćate sa putem banke, znači ne sa balansa i na taj način vam ostane paket 24 dana. 24. dan u biti oni obrišu ako plaket nije plaćan, a vi se možete zbrojiti. Da li ćete moći platiti paket ili pakete, znači možete rezervirati 5, 10 koliko god mislite. Ako ne platite nikom ništa, obrisat će se iz back i stvar je riješeno. Mi ćemo dati instrukcije zato jer e, mnogi ljudi su zauzeti, putuju, rade i onda jednostavno zadnja 3-4 dana mi koji pomažemo malo suradnicima radimo od 0 do 24, a najviše upravo sa tim rezervacijama paketa, jer svi žele u zadnji tren sebi rezervirati neki paket da ne ostanu bez dionica. Ako uđemo u 14. fazu onda trebate znati da će ovi paketi biti prepolovljeni, Dakle sada za 1000 dolara dobijate negdje 50 tisuća dionica. To će u 14. fazi onda biti pola manje 25.000. Jer u svakoj fazi se u prosjeku 25% umanji broj dionica. Što se tiče tokena vlastite kriptovalute vi znate da danas na tržištu kriptovaluta postoje nekoliko tisuća, nisam gledao sada zadnje vrijeme, ali ta brojka je preko 2000 raznih tokena kojina. Nakon Bitcoina, evo neki dan je Bitcoin proslavio 10 godišnjicu i poslije toga su počeli razno razne kriptovalute. Neke su uspjele, a 90% nisu. Ne znamo još da li će biti obnova paketa po starom diskontu, to ćemo znati tek kada objave fazu, da li će biti jel? i koji, koji iz koje faze, jel? Vjerojatno i svih ako, ako bude. Ali nije isključena mogućnost, tako je direktor Skyway Capitala Kudrašov to rekao. Dakle, počele su se pojavljivati razne kriptovalute i svi oni koji su nešto e, htjeli na brzinu nisu nikakvu osnovu imali, tako su i završili na jedan cent ili manje od toga i nažalost jel mnogi koji su investirali u tako nešto nisu opravdali povjerenje kompanije i loše se završilo. Ja smatram da ako jedna kriptovaluta da opstane na tržištu treba imati nekoliko stvari. Prva je da ima primjenu, to je najvažnije jer zato i treba služiti. Dakle, da se s njom može nešto platiti, kupiti, neku uslugu ili robu, Skyway token, to zato je i osmišljen, da se putovanje plaća znači, sa Skyway tokenom bez plaćanje. Druga stvar je da ima i za sebe nešto, dakle neki projekat, neku dionicu, neko, neku, neku jako dobru ideju koja će saživjeti, ili recimo zlato. Dakle, mora nešto imati i za e, sebe da bi to e, moglo funkcionirati. I ne smijemo zaboraviti da mora biti jako dobro e, sklopljen. Dakle, mora biti izuzetno siguran da vam ga ne bi mogli ukrasti. Jer danas hakeri danonoćno rade 48 sati dnevno kako bi vama iz novčanika uzeli i uzimaju, jer vam pošalju pogrešan link, vi se logirate, date vašu lozinku i onda vam traže i broj kreditne kartice, vi to upišete i datum rođenja i sve. To vam govorim jer ljudi su to napravili i izgubili. Tako da, jako je bitno dobro zaštititi, a mislim da je Skyway preko godinu i po dana radio na tome da on bude dobro zaštićen. I e, Dakle, da imamo primjenu i da imamo iza sebe e, nešto. Da, da bude, e, Skyway Coin će imati prave dionice, e, vrijednost, jedna milijarda e, tokena e, se izdaje. Sada za stoji odbrojavanje za nekih dva dana, odnosno 15, nisam ni gledao u zadnje vrijeme će biti predstavljen token koji će moći sa dionicama zamijeniti prvi 50.000 investitora i oni će moći znači imati 30 dana da li žele ili ne žele maksimum 100.000 dionica će moći zamijeniti za token a cijena tokena će biti nakon 30 dana predstavljena odmah za svakoga, pola dolara će biti jedna, jedan token i znači jedna milijarda tokena se izdaje, kompanija će onda moći prodati i primiti znači investiciju od 500 milijuna dolara. To je sasvim dovoljno za više ciljanih projekata i s time će se već na godinu krenuti sa izgradnjom vlastiti ciljanih projekata. Zašto je to nama važno? Jer mi namjeravamo zadržati naše dionice i dobivati dividendu. Ako kompanija ima dva projekta, onda će dividenda biti mršava. Ako kompanija ima 5-6 projekata gdje će sudjelovati sa 10-15%, onda će dividenda biti mala. Ali ako kompanija svake godine izgradi 5-10 projekata, za deseta godina to će biti stotine ciljanih projekata vlastitih, koje će svaki dan donositi Skyway tokene u budžet kompanije, a naravno samim time i tokeni će rasti vrijednost, a... <coughs> evo ja sam se vratio pukla mi je veza da li me sada čujete je dobro e, jednostavno je puklo ne znam što se dogodilo e, mislim da će sada biti dobro e, ne znam što ste me zadnje čuli e, počeo sam pričati o tome da kada se tokeni prodaju sljedeće godine onda će se pristupiti u implementaciju ciljanih projekata dakle vlastitih ciljanih projekata koje će donositi dobit i vlasnicima tokena a i vlasnicima dionica koje će biti isplaćivane u vidu dividendi. Jer kao što je gospodin Junicki rekao, 20% od svih što ste 20% od svih ciljanih projekata od sve zarade će se isplaćivati u dividendu. Izdano je 1 milijarda tokena, da vidim da li ovo snima s tima, dobro znači jedna milijarda e, tokena i po pola dolara će biti jedan token dakle 500 milijuna dolara će e, kompanija skupiti sa prodajom tokena e, čim bude e, znači čim bude token e, predstavljen znači za, za prodaju on će odmah biti i na burzi gdje će se moći zamijeniti jel, za neku fiat valutu ili Bitcoin. Znači, na taj način će se osigurati financiranje vlastiti ciljenih projekata, a to otvara mogućnost svim investitorima i da trguju i da dalje, ulaže, ulažu u ovaj projekt. Pa jedna milijarda tokena i pola dolara je cijena, to piše, to je zvanično, da. Svi tokeni će biti stavljeni u slobodni promet čim krene vlastita blockchain platforma. A Ja ne znam sada koji je to datum, ali mislim da će to biti nakon 30 dana, kada se omogući ovim prvim investitorima. Dakle prvi 50.000 investitora će se može se bitcoinima platiti naravno i Skyway dionice možete sa Bitcoinom platiti. To je to je jasno. Dakle čim krene vlastita blockchain platforma vlasnici tokena će imati financijsku dobit od projekata koji se implementiraju. I to je jako važno da će biti na otvorenoj burzi, vjerojatno na ovim većim burzama i moći će ga kupiti svi. Nakon 15.11. će ti prvi 50.000 investitora moći reći da li žele ili ne žele zamijeniti svoje dionice u Skyway token. A nakon toga Čemo svi mi moći. Ja mislim da mi nismo u tih prvi 50 tisuća. Nakon toga ćemo moći onda na toj burzi kupiti. Da li će imat vlastitu burzu, ne znam. Za sada ne, ali bit će vjerojatno na Binance, Hit, ne znam, Bittrex i tako dalje. Na nekim burzama. Uglavnom, jedna milijarda tokena nije puno. Jedna je da je malo jača cijena, 50 centi, ali e, za jednu takvu kompaniju, ja sam se iznenadio, ja sam mislio da će biti možda 50 milijardi ili više, jel? jer neke kompanije koje znam izdale su 12 milijardi e, mjeseci pol dana u pretprodaj i, i pol mjeseca u prodaji i prodali su sve. I to mislim da, a, opet je ozbiljna kompanija, jel? znači to je jako važno. Nas sada ima ne znam koliko, između 350 i 400 tisuća investitora, jer znate da ima e, tri e, kompanije koje prodaju dionice, isto tako i tokene, Skyway Capital, svig i RSV, i onda nikada ne znamo točnu brojku, ali nije to ni toliko bitno mogućnost aha, hoće se tokeni kupovati iz back office-a ili na mjenšnicama pa tokeni će biti mislim da neće biti paketi nego će količinski biti jer jedna je cijena za sve dakle neće tu biti nekog popusta za velike investitore znači svi će plaćati kao i svaki drugi token jo? a da li će biti mogućnost zamjene dijela paketa u tokene za ostali 50 tisuća ne znam to nigdje još nisu rekli to stvarno ne znamo i još ćemo to pitanje postaviti sutra će biti jedan webinar nažalost ja neću slušati ali ću večer imati informacije što je bilo na tom webinaru na raten isto ne znam da li će biti, to sada još ne možemo znati. E, htio sam još reći da mnoge države, evo, e, Peru će izdati Peru coin, evo, bit će 10 dolara jedan coin, to je, e, državni coin, to je isto jako važno. I Venezuela je izdala, samo su nešto mutili, rekli su da će ne znam koliko 50 milijardi barela nafte imati u pozadeni pa niko to nije vidio pa je nije baš dobro ovaj, prošlo. Kina je prije 5-6 dana ozakonila kriptovalute, znači trgovanje to je isto važno. Azerbejdžan, oni su već blockchain tehnologiju počeli koristiti za pravni sustav u državi, sektor stanovanja, kasnije će voda i plin, električna energija Ministarstvo financije, električne energije i voda e, u emiratima, dakle, Ujedinjeni Arapski Emirati, već su 5 milijuna transakcija napravili od 23.9. do sada neki dan. E, Rusija koja je bila protivnik Bitcoina, evo sada razmišljaju ozbiljno o kripto rublju. U Japanu najam auta možete platiti sa Bitcoinom i tako možemo nabrajati htjeli mi to ili ne kao što su se pojavio internet pa su bili ja znam radio sam emve i došla je jedna od najuspješnijih u europi govorila sve protiv interneta to ne treba ovako treba staromodno raditi ne internet ne na kraju evo ga svi smo na internetu i, ljudi su protiv nečega novog jer imaju strah od nepoznatog, i tako je i za Skyway. Ima, ima i protivnika, ima i simpatizera. Ja znam da onih dva, dvije godine, što znači prošla je ova godina po 5000 ljudi, posjetitelja koji su bili u ekotehno Parku, eh, oni su veliki simpatizeri jer su vidjeli to uživo. A onaj bloger koji piše u nekoj kancelariji ili u nekoj sobi, protiv Skywaya, on nije simpatizer jer to nije vidio, jer on nema oči otvorene i on to ne može shvatiti da takva jedna tehnologija može postojati ili ima neki drugi razlog zašto jel, piše protiv. Ali svi oni koji su posjetili, pa jedan ministar ili stručnjaci, evo pogledajmo sada San Marino. San Marino je projekt u fazi tehničkog vrednovanja od lokalnih vlasti. Dakle, sada se odlučuje da ili ne i to će biti, to će se pokrenuti i ja vjerujem da će sljedeće godine i San Marino početi raditi. Da, znam, hibridni paketi, vjerojatno će to biti kasnije predstavljeno, sada se ništa ne govori o tome, ali e, o, o, samo o tokenima se govori. Onda kad pogledamo e, novosti Sevastopol, Viktor Tarašenko, koji je predsjednik Krimske akademije znanosti, je rekao, ja se zalažem za izgradnju Skyway-a u Sevastopolju, koji će biti nekoliko puta jeftiniji od metroa, a siguran i ekolo, ekološki. Dakle, sve više e, zemalja, sve više gradova počinje ozbiljno razmišljati da uvode SkyWay tehnologiju. Kad pogledamo, mi smo u zadnjih dvije godine e, SkyWay napravio štošta, šta, 16 velikih svjetskih sajmova i, i to je isto jedna jedno jako velika pohvala jer Skyway se treba sada predstavljati svijetu. Onda delegacija iz Brazila, delegacija iz Perua, Argentina, dakle Južna Amerika je isto jako ozbiljno krenula. U Argentini posebno tamo 30 milijardi dolara će investirati u eksploataciju nafte i raznih ruda koje će bili su predstavnici i razmišlja se o puno ugovora vrijednosti do 500 milijuna dolara dakle to će biti jedna od ozbiljnijih investicija jer Argentinci traže najjeftiniji i najbolji način za eksploataciju svoje ovaj, za naftu imaju čak i plin onda ti škriljevci jel, dakle to je to je sve jedna velika mogućnost za Skyway koje će omogućiti ovoj kompaniji da se uzdigne. Mi dobivamo svakodnevno informacije, nekada bude i po dvije informacije dnevno kad pratimo u našem back officeu, evo imamo prevoditelja pa dosta toga je prevedeno, nakon dan dva već dobijemo hrvatski prijevod. I stvarno se kompanija trudi, mislim sada na Skyway Capital, koje smo mi članovi. I trude se da nam daju sve raspoložive informacije. I mislim da to jako brzo ide. Kad bi jednom ili dvije informacije dobivali mjesečno, i onda bi bili ljudi zadovoljni jer se vidi da se nešto događa. Jel? Ali ovako kad dobijamo puno informacija onda nam je, onda želimo još više informacija. Želimo sve znati unapred sve što se događa. Željeli bi znati šta je Junicki rekao sada ovima u Emiratima da li želi prihvatiti njihove ponude da otkupe sve ili dio jel sve bi to, mi, mi to željeli znati međutim mi smo ovdje u ovom projektu investitori i mi u biti ne bi ni morali uh, znati sve te informacije ali eto hvala bogu uh, dobivamo ih stvarno redovito i možemo pratiti kako projekt napreduje u San Bernardinu je projekt isto išao otprilike kao u San Marinu, znači u Švicarskoj, u San Bernardino, taj skijaški centar i Vladimir Maslov je govorio sada na zadnjem njegovom webinaru o tome. Nemam prijevod, ako neko zna ruski može dobiti informacije za koji dan ćemo dobiti prijevod i o tom webinaru, znam da je govorio da je tamo isto. Da li se u Berlinu moglo vidjeti kako Unicar dobija struju kotače? Ne, nismo to mogli vidjeti. Samo je rečeno da je preko kotača, ali na koji način? Ja mislim da Unicki to ni ne želi otkriti jer to je jedna od njegovih poslovnih tajni da ga što teže iskopiraju. Na vanjsku burzu da vi imate takvu kompaniju ne bi razmišljali pet godina da izlazite, jer željeli bi postići maksimum snagu. Kada izađe kompanija na burzu, ona mora imati iza sebe nešto. U Skywayo nije dovoljno samo patenti i certifikati jedan dva projekta. Tu trebamo stvarno imati 10-15 projekata pa neka to bude i preko 100 milijardi dolara vrijednosti. Jer tada kad izađete onda će velike investicijske kuće, brokerske kuće preporučiti Skyway kao odličnu investiciju ali kada bi da je kompanija izašla na burzu nakon godinu dana, već 2015. je teoretski mogla izaći van, je svaka kompanija po zakonu ako radi godinu dana, ima neki prihod, ona može izaći van na burzu i na milost i nemilost dati se vukovima ko će kupiti, ko, ko neće, pa ako bude, bude. Mislim da je Crowd investing, ovaj model što su gospodin Junicki i njegova ekipa što su odabrali je jedna dobitna kombinacija, jer oni ljudi koji su u 2014. 15. godini ušli pa čak evo čuli smo sada u 2013. prije izlaska su već posuđivali neki novac, oni su sada isto investitori, oni su imali ogroman rizik kada bi kod nas neki naučnik sada krenio i rekao ima jednu fantastičnu svjetsku ideju, koliko bi ljudi željelo investirati u jedan takav projekt. Ali u 2014. kad su postavili kamen temeljac u Eko parku, pa prvi onaj Eko fest, gdje su napravili samo makete, mislim smiješno je sada za vidjeti, ali tih, 50, ne znam koliko, 100 ljudi koliko je bilo tamo, su bili jako sretni jer evo tu će se izgraditi jedan, jedan ekopark i oni su tada vjerovali u Skyway. I dali su određeni novac jer u prvoj fazi su milijun i pol dolara prikupili i onda kasnije 7 i pol u drugoj i tako dalje. Sada se u ovim fazama 25 milijuna dolara e, prikuplja, a opet postoje nevjerni tome koji i još i sad dan danas sumnjaju i tako su možda ljuti na kompaniju što evo nije već na burzi. Ali kad pogledamo iznutra u kompaniji onda i svaki razuman čovjek, svaka razumna osoba bi dobro razmislila da li ćemo trčati van na burzu. Ovo je sada odlično sa tokenima jer je to najmoderniji investicijski instrument. I to je jedna mogućnost da na jako brzo oni prikupe pola milijuna. Evo, <laughs> ja sam se ipak vratio ponovo. Ne, e, svi troje, i jedan i drugi sin i žena su mi javili da nisu na internetu. Oni znaju da je ponedjeljak od 20 do 21.15. zabrana na Wi-Fi. E, nešto se događa, imam full signal ovdje na laptopu, pet, blizu sam antene, ali izgleda da je možda na internet vezi možda nešto slabije. Vidio sam da se jako dugo učitava, inače mi se učita za 5 do 10 sekundi, a sad je trebalo 30 sekundi. A, a 100% sam siguran da je ova magla iz Slovenije, da je, da je to zasmetalo. Je. Evo malo šale, ali mi smo u jako ozbiljnoj temi i pričali smo o referencama. Kada sam radio te projekte za obnovu kuća i tako, uvijek ljudi žele vidjeti a gdje ste vi napravili fasadu, gdje ste vi zamijenili prozore. Bilo koja kompanija, naravno državna, mora ići na, na natječaj jel? i uvijek se gledaju reference. E sad, to je taj trnoviti put koji Skype mora odraditi a puno je lakše ako Skyway može sam isfinancirati nekoliko projekata. Evo, Arapi su stvarno izašli u susret. Oni imaju novaca, oni vole novu tehnologiju, vole biti prvi i vole se pokazati svijetu da oni imaju najvišu zgradu, da oni imaju najmodernije i da imaju nešto novo. I to se pokazalo, urodilo plodom, da je to dobitna kombinacija, tako da će u Dubaju, odnosno u blizini tamo, biti izgrađeni taj centar, edukacijski centar, jer trebate znati da za vođenje jednog projekta, jednog grada ili ma bilo koje dionice, treba jedna hrpa ljudi koja će to organizirati i voditi znači, u tom kontrolnom centru. I na taj način će biti omogućeno školovanje i edukacija tamo u Emiratima, a sve mi se čini da će veći dio i ta zgrada koju je Skyway sada već izgradio za primanje delegacija odbijati u Dubaju, jer mislim da je to jedan od najvažnijih ekonomskih centara u svijetu, to i žele oni postati i da i tako da će se tamo provoditi znači potpisivati ugovori i dalje O jednostavno ozbiljnije nego bjelorusija ali u bjelorusiji je trebalo znači krenuti sa manjim sredstvima i to je Skyway evo uspio napraviti mi smo sada u po fazama evo, od 15. u 12. fazi ali ja mislim da je 90, preko 90% projekta odrađeno, a sljedećih 5 do 10 godina će biti izgradnje dionica i onda ćemo samo objavljivati evo imamo u ovom gradu, imamo u ovoj državi i svaka ta objava će pozitivno zvučati na tržištu dionica i svaka objava će donositi određeni pomak. Vjerojatno će biti i neki padova ako objave da se jedan Unibike pokvario i dvoje unutri čekaju da dođe spacilac. <laughs> Šalim se, ali <clears throat> mislim da se nalazimo u, da smo vlasnici jedne od kompanija koja može biti jako moćna i jako velika u budućnosti već ovi 400 milijardi dolara vrijednosti na samom startu, kada pogledamo ove patente i certifikate što Skyway posjeduje, već to daje jednu težinu, a sada treba samo sa tim projektima potkrijepiti ovu vrijednost i onda da mogu izaći van na burzu. Svi vi koji budete kupovali ove tokene, vi ćete sa njima moći trgovati i Znači, odmah i pretvorite. Ako kupite za pola dolara, možda bude 2-3. Evo, vidio sam jednu e, reklamu, ali od ozbiljne osobe, koja reklamira da će Skyway token biti 1000 dolara vrijednost. I e, iz Njemačke je taj e, slučajno ga poznaje. Jer e, za desetak godina će biti stotine projekata, a normalno da onda može i već. Ako je Bitcoin bio 20.000 dolara, zašto Skyway koji ne bi bio i 1000? Dakle, i to će biti jedna dobra investicija. Uglavnom, sviđa mi se što Skyway radi modernom tehnologijom i modernom investicijom i što je unicki, evo ima 69 godina, a još uvijek se osjeća vrlo mlad i pun energije, treba to putovati, mi ovo što putujemo tu po našim ovim državama, pa se umorimo, a on putuje stalno po svijetu, Indija i Indonezija, gdje je sve bio, Dubaj, dakle, treba to izdržati, treba za to imati kondicije. I stvarno svaka im čast i ja se zahvaljujem što oni to jako dobro odrađuju bude tu i ruski sistema da tražimo informaciju pa ne dobijamo 10-15 dana. Ali ko zna, možda su oni prezauzeti i smatraju da ta informacija nije toliko važna za nas ili preuranjena kao što Junicki nije otkrio jer nije smio po ugovoru da u četvrtom mjesecu prošle godine su odnosno ove godine potpisali ugovor a u petom mjesecu počela gradnja. Jel? Evo, mi smo saznali kad prije? tri tjedna da se počelo graditi u Emiratima. Ja sam siguran da u Indiji i Indoneziji se isto već gradi i da će nas samo iznenaditi, a to je Junicki rekao u zadnjem intervju, da želi nam pokazati gdje se izgradilo. Pa evo, mi sa nestrpljenjem čekamo 6 do 10 mjeseci, a evo za 11 mjeseci će biti predana ta dionica iznad aerodroma u Dubaju i tamo ćemo moći tamo ćemo moći otići i provozati se sa, znači, na pravoj ruti i to će biti isto jedno zanimljivo iskustvo. Uglavnom, evo, danas je sve to prošlo ovako nekakim novostima, informacijama i moga viđenja ovoga projekta. I Mislim da ste većina vas već slušali prezentaciju, koju morate slušati uvijek kad dođete na predavanje. Ali trudimo se uvijek dodati nešto novo, nešto svježe u sve to. Ja smatram da je Skyway projekt puno bolji od svih dosadašnjih, puno sigurniji, ekološki ne moramo ništa spominjati, znamo da je najekološki proizvod i mislim da ima jednu sjajnu blista u budućnost i vjerujem da svaki onaj koji je kupio 100.000 ili više dionica da će imati dobar razlog da ih ne proda i da živi jako lijepo od dividende. Jer ako se osvrnemo na mnoge kompanije koje su tako uspjele i njima je trnovit bio put i trebalo im je 5, 10 i 12 godina da izađu na burzu i ni onda nije baš tako sjajno bilo, ali evo, oni koji su investirali u takve kompanije, danas siguran sam da nitko, da je zadnja pomisao da prodaju dionice, nego ih žele još skupiti da ih imaju za budućnost. Evo, za večeras bih ja toliko. Imamo još spremanja za put i sutra ujutro krećemo za Beograd pa nastavljamo za Skoplje. Da opet damo informaciju ljudima ovu odličnu informaciju da skupimo što više investitora sa naših prostora da uživaju u blagodati i dobrobiti ovoga projekta. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, hvala što ste imali strpljenje slušati ovih 50 minuta i dva iskapčanja. I želim vam puno uspjeha, puno tokena i puno dionica da i vama i vašoj djeci osigurate jednu blistavu budućnost. Hvala lijepo i čujemo se i vidimo se uskoro. Laku noć.